Ali to nije sve. Evo, mlada djevojka pronašla je novčanik sa povećim iznosom i vratila ga je vlasniku i što je najgore, uopće ne žali za tim. Gospodarstvenik nije uskratio, pazite, niti jednu plaću svojim zaposlenicima već 5. godinu. Mladić već nakon tjedan dana oprostio je svomu puncu tešku uvredu koja se dakle dogodila tjedan dana prije. Zamislite, oprostio mu je. Što se to pobogu u Hrvatskoj događa? Za odgovor smo pitali našega poznatog sociologa, doktora Znaoslava Žderića. Pa poslušajmo što on misli o ovome fenomenu. Ja smatram da je ovo što se u Hrvatskoj posljednjih tjedan dana događa djelo jedne, po mom mišljenju, dobro organizirane i dobrotvorne skupine. Ta skupina je odlučila srušiti mukom izgrađene vrijednosti lopovluka, krađe i nemorala, tako bliske našem mentalitetu. To je, usudio bi se reći, jedna radikalna skupina koja je spremna na sve. Evo, promatrajući ove događaje, čini mi se kako su spremni pod svaku cijenu širiti dobro, ljubav, poštenje, što nikako ne odgovara našem gospodarskom sustavu, baziran upravo na svemu suprotno. Još bih dodao da... Profesore, oprostite, imamo dojavu iz režije, oprostite. Dakle, jedna organizacija zaista, doktore, bili ste u pravu, jedna organizacija zaista preuzima odgovornost za ove događaje koji su se dogodili. Iz režije mi baš govore. Ok. Dakle, naša ekipa naravno već je na mjestu događaja. Nekakva je konferencija u tijeku, izvanredna konferencija. Pa evo idemo odmah na lice mjesta da vidimo o čemu se radi. Profesore, još jedanput ispričavamo se zbog prekida. I evo mi preuzimamo potpunu, ponavljam, odgovornost za sve ove događaje o kojima ste slušali ovih dana na vijestima, ponajviše na izvanrednim. Ali tko ste vi? Ko smo mi? Mi smo skupina koja sebe naziva Hrvatsko nadzemlje. Mi smo Hrvatsko nadzemlje. I šta mi hoćemo? Dosta nam je više gledat nasilja, jedni među drugim, ovaj udrija ovoga, ovaj ubija ovoga, među djecom. Svi šetaju gradom, šporki, niko ih ne bere. Travke, jadne, gaze se, niko ih ne zaliva. Bludničenje samo, strašno nešto. Želimo ustati protiv toga. Dosta nam je više svega. A kakva vam je korist od toga? Šta vi dobivate s tim? Pa što dobivamo? Imamo sve ono što je neprocjenjivo. Zadovoljstvo, radost, mir. A što je najvažnije za nas, šef je zadovoljan. Šef je zadovoljan. A ko je uopće vaš šef? Dakle, naš šef. Ajde. Naš šef, to je prava ličnost, jedna posebna ličnost. On je zapravo gospodin. Je tako? Možemo čak reći jedini gospodin. Možemo reći da nije samo čovjek, nego više od čovjeka. Više. I uvijek je tu je negdje i gleda nas, trebaš pazi šta radiš. Ali koliko vas je? Koliko nas je? Evo, pa zanimljivo je to da nas je do jučer bilo tek 20-ak možda. 30 je bilo više. 30-ak. A evo, večeras već... Možemo i prikazati čisto ovako. Možemo. Grafički. Ovako. Molim vas da približite kameru. Evo vidite kartu naše Republike Hrvatske. Ovo je naša pristupačnost, dostupnost. Ovo smo malo zakazali, tražimo tehničku potporu, ali to je to. Sad vidite kolika je pokrivenost. Širimo se. Ali evo kroz par mjeseci pokrićemo cijelu Hrvatsku. Sama činjenica da nas je to do jučer bila nekolicina, a da smo večeras ispunili splitsko sjemenište, što nije mala stvar, eto govori kako se... Ljudi stoje na nogama, traže mjesto za sist. Traži se karta više. Da. Još htjeli smo reći, još dodati,
da smo mi kao hrvatsko nadzemlje, ponavljamo naše ime, pandan hrvatskom podzemlju. Dosta nam je svega što je ispod zemlje, tog podzemlja, lopovluka, krađe. Dosta nam je. To s tim. Gdje se ti slažeš? Slažemo se. Pokrenut ćemo Hrvatsku i tražimo ljudi. Evo, može naš kolega reći nešto o našim ciljevima za ubuduće. A naši ciljevi želimo pokrenuti mlade u našem gradu, a time i mlade u cijeloj našoj domovini. I želimo učiniti našeg šefa zadovoljnim. I tu sreću i zadovoljstvo prenijeti mladima, a tu sreću i zadovoljstvo može dati jedino, ponavljam, jedino naš šef. Samo. Ne znam. Hvala. Ako ima možda pitanja, ništa. Iz RTL-a. Može Zahvaljujem. Može. Hvala lijepa. Kao što smo vidjeli, Hrvatsku je zahvatio val novih zbivanja, neočekivanih. Što će se u budućnosti događati, saznajte u našim sljedećim informativnim emisijama. Za danas to bi bilo sve od nas. Ja sam Tomislav Kralj, bile su ovo izvanredne vijesti. Jeste skužili? Izvanredne vijesti. Jeste skužili? Skužili su. A sada predstavljam ovdje u dvorani Splitskoga sjemeništa uživo predstojnika Ureda za mlade Splitsko-Makarske nadbiskupije Don Jenka Bulića. Don Jenko, izvolite.